Evo, nalazimo se u naselju Mala Bosna, predgrađe Vinkovaca. Ali imam ja Thank you.
ja te prekrižem za piska i to je to. Znači, pa mi imamo ovog našeg generala, pa nas on križa. I ja. A moće je sad. Ma ja isto sad imam. Ali je... Uđi tu i onda... Na, uđi u prostoriju kod je. Marijanski zavjet za domovinu, pa kao što sam vas 20 godina pozdravio,
da se ovo imala svega puna, jednako je stavio pozdrav na čelu sa našim drugarom, Padrom Nikolom, koji je zajedno s vama pivo pješači. Ne znam, sam prošle godine rekao, najveće slovo u Hrvatskoj koje je podignuto u čast hrvatskih branitelja je na našoj drugoj crkvi. Zvona su teška 5 tona, a zvono posvećeno hrvatskim braniteljima je teško 2,5 tone. Veće nego Marki Slobode u Zagrebu, daleko veće. I od Vukovara i svega, dakle najveće u cijeloj Hrvatskoj je upravo na dolgu našoj župne crkve koji je bio srušen, zapaljen i zvona uništena u velikoj srpskoj agresiji 20.11.1996. godine u onoj istoj noći kad su zločinci streljali Vukovarsku bolnicu, kad su pobijeni ranjenici Vukovarske bolnice, tu noć je gorjela župna crkva i tu noć su pokušali zločinačka takozvana JNA i četnici pokušali su ući u Vinkovce i došli su na doma Vinkovačke bolnice na 300 metara su bili već do Vinkovačke bolnice, međutim nije bilo moguće ući. Grad je gradila vojska i hrvatska policija, tako da nikada nisu ušli u Vinkovce, a pozdravljali su se do večer kad je gorela crkva, kad je sušen toranj, kad su naši upali u njihove veze, vidimo se uvijek na dani u Vinkovcima. Prevarili su računu, ne prvi puta, nego toliko puta u svojoj povijesti, jer Hrvatska je dobila svoju slobodu, svoju domovinu. Znam da ima i poteškoća i sve ostalo, ali imamo svoju slobodu. Evo što sam uvijek rekao, hrvatski branitelji su donijeli slobodu i katoličkoj crkvi u Hrvatskoj da bude slobodna, da može slobodno djelovati, slobodno ispovijati vjeru. Dobro znamo kako je bilo u komunističkoj Jugoslaviji koja je bila rukama Srba. Pa evo, želim vam i dalje sretan put da ovo Božje djelo koje ste počeli sretno završite. I evo da prenesete lijepe uspomene i sjećanja i na naš grad Vinkovce koji je osjetio istu tragediju i rata i zbivanja i svega ostaloga što je počelo od Borova Sela pa do akcije vojno-redarstvene akcije Hrvatske vojske i redarstvene snaga u Bolu.